stigla je toliko neželjena ambrozija. Noćna mora alergičarima na tu vrstu peludi. Prva zrnca ambrozije se pojavila prije 2-3 dana. Doduše, to su još jako, jako niske koncentracije, zrno do 5 zrnaca u kubnom metru zraka. Konkretno, na jučerašnji dan smo brojali 4 zrnca po kubnom metru. Ukoliko ste alergični, a još niste primijetili simptome, ne morate se čuditi. Naime, koncentracije do 30 peludnih zrnaca po kubnom metru zraka vrlo vjerojatno neće izazvati simptome, no svakako nije dobra vijest da će koncentracije rasti. Početkom kolovoza i cijeli kolovoz će ona cvjetati i biti izuzetno prisutna u zraku. I alergične osobe će sigurno osjetiti na svojoj koži te tegobe, a mi ćemo brojati visoke koncentracije na našem uzorkivaču. Nastavni zavod počeo je s mjerenjem peludi početkom lipnja. Prvo je bila dominantna pelud drveća, zatim trava i korova, no kada krene ambrozija, kažu, telefon tada ipak najviše zvoni. Imamo čak neke redovne ljude koji nas zovu svake godine i raspituju se kako je stanje stvari, jer nekako planiraju svoje ljetovanje, svoj godišnji odmor prema ambroziji, pa se vole maknuti iz ovog kontinentalnog kraja kad ambrozija cvjeta. No kada se nemate kamo maknuti u vrijeme sezone cvatnje, preostaje način kako s njom živjeti. Farmaceuti preporučuju pripremu organizma za dolazak sezone i prije kolovoza. Ono što je bitno i što većina alergičara zna, da priprema za sezonu alergija počinje barem 2-3 mjeseca prije sezone. Znači, mogu se uzimati preparati za zaštitu, za pripremu organizma, za pripremljenog sustava. To su najčešće preparati koji sadrže crniki. I onda njih počnu uzimati, tako da su same simptomi alergija, kad alergije počnu, puno manje izražene. Tipični simptomi alergije na ambroziju su svrbež nosa, kihanje, curenje iz nosa, svrbež očiju, otok kapaka. Kako si pomoći? Pravilo je terapija simptomatska, znači svako zna da li to svrbe oči, da li je kihanje u pitanju, curenje iz nosa, neke ljude čak i uši svrbe koliko to intenzivno kreće, alergijska reakcija. Tako da u pravilu mogu se uzeti neke tabletice, bilo na biljnoj bazi, bilo kemijskog sastava, neki lijekovi koji su u slobodnoj prodaji. Kapi za oči, sprej za nos, znači koji imaju, znači ektoin, najčešće se to koristi, koji oblaže mehanički sluznicu i oka i nosa, tako da ti alergeni ne mogu ući u sustav. Dobra vijest je da su lijekovi za samopomoć sve učinkovitiji. Svake godine uvijek dobijemo nešto novo i to u pravilu jesu i moderni i noviji lijekovi, tako da bolje je učinak svakako nego što je nekad prije bilo. Teži slučajevi traže i ozbiljnije terapije i nadzor liječnika. Kod alergija postoji opasnost da se razviju neke komplikacije, ta sluznica bude oštećena, najplodno tlo za razvoj nekih bakterija ili napada virusa i toga. Znači, čim to krene u neke ozbiljnije simptome, znači intenzivnije, jače curenje iz nosa, bolovi u sinusima koji mogu kasnije izazvati neku kroničnu, recimo upalu sinusa, obavezno javiti se liječniku. Iako je u Hrvatskoj na snazi naredba o poduzimanju mjera obveznog uklanjanja ambrozije, prema kojoj su svi vlasnici površina dužni na vrijeme ukloniti biljku, veliki broj površina i dalje je rasadnik alergena. Uništavanje biljaka kada krene cvatnja također je uzaludan posao. Ambrozija bi se trebala kao biljka negdje u svibnju, tako kažu, čupati skupa sa korijenom i na taj način sprječavati uopće njen rast i cvjetanje. Sad sama košnja nema previše smisla jer ona je već počela cvjetati i ta zrnca će se samo širiti još i više. A širit će se svakako, nažalost, u sljedećim tjednima i to sve više i više. Iako još u minimalnim koncentracijama, alarm je to alergičarima da najgore vrijeme u godini za njih tek dolazi.